U toku je treća smjena košarkaškog kampa Dejana Bodiroge. Mnogo mladih košarkaša i košarkašica protekle dvije nedjelje boravilo je i još uvijek boravi u Trebinju. Provjerili smo zašto dolaze baš na ovaj kamp i kako doživljavaju Trebinje. Engleskim jezikom ovih dana ne komuniciraju samo turisti u Trebinju, već i gosti u košarkaškim dresovima, ovogodišnji učesnici kampa Dejana Bodiroge. Najveći broj došao je iz Engleske. Ovo mi je četvrti ili peti put da dolazim u Trebinje i sviđa mi se kamp, sviđa mi se atmosfera i ambijent u kampu i u Trebinju. Ovaj kamp me je povezao sa nekim ljudima koje nikad u životu ne bi imao priliku da sretnem i to me je nateralo da razmišljam kako se osjećaju NBA igrači koji imaju strane igrače u svojim ekipama i kako sve to funkcioniše. Izabrali smo ovaj kamp zato što verujemo da je jako značajan za razvoj dece, za njihovo odrastanje, za sazrevanje kako kao osoba, tako i kao košarkaša. Trebinje je divan gradić, kažu, ali nađe se i poneka mana. Ljudi su veoma, veoma fini, treneri su dobri, ali je pretoplo u Trebinju. Usavršavanje košarkaškog znanja, napredovanje u sportskoj karijeri i sticanje novih poznanstava uglavnom su želje na listi prioriteta, ali na tome, kažu, treba raditi. Pa uvjeti su jako dobri za rad, treneri su jako dobri, ekipa isto dobra, imaju dobre uslove za rad, za napredovanje i jako sam zadovoljan s ovime. I nije mi žao što sam došao ovdje. Igra se bacanja 3 poena, 2 poena, slobodna bacanja i 5 na 5. To je to što se tiče tih finala. Rezultati se bilježe, je li tako? Da, jeste tako. Rezultati se bilježe, dosta medalja se pokupi, ima jako dobrih kvalitetnih igrača. Ono što nas čini prepoznatljivim je da pobjednici, odnosno najperspektivniji igrač svake smjene, znači imamo 3 igrača, od kampa dobija besplatno putovanje na Final Four Euroligi. Jezička barijera u kampu brzo se otkloni s obzirom da su najvažniji rad, red i disciplina. Košarka je jedan svjetski pokret, kažem, to je jedna porodica. Košarka je jedan od najrazvijenijih sportova na svijetu. Preko 450 milijuna mladih ljudi se bavi košarkom, svakodnevno. Tako da jezik nije barijera, naravno oni očekuju ovdje da mi, s obzirom smo na košarkaška zemlja, da imamo sjajne trenere i naravno dolaze pre svega da uče košarku od nas i naravno da popravljaju svoju veštinu košarkašku. Drugim delom, Trebinje je jedan lep grad, uživaju ove kakve lepote ovog grada i naravno što je vrlo važno, imamo jednu sjajnu logistiku, to znači imamo sjajne uslove za rad. U kampu koji nosi ime našeg proslavljenog košarkaša do sada je učestvovalo više od 2000 sportskih talenata, uzrasta od 12 do 18 godina sa svih kontinenta svijeta.